50 biciklista i aktivista zelene akcije ispred zgrade Zagrebačkog gradskog poglavarstva organizirali su u ponedjeljak prosvjed pod nazivom Di da parkiram bic. Biciklisti traže da se za nova parkirna mjesta o kojima se raspravljalo na prošloj sjednici Skupštine grada Zagreba krajem listopada nađe kvalitetnije rješenje. U gradski odjel za promet poslali su zahtjev da se nova parkirališna mjesta postave ispred svih javnih ustanova, kao i na svim prilazima pješačkoj zoni u centru grada. U tom dopisu koji ćemo sada urudžbirati se spominju konkretne lokacije tih 11 mjesta koje smo utvrdili u suradnji sa brojnim biciklistima u Zagrebu. Organizatori prosvjeda traže od grada više parkirnih mjesta. Za usporedbu navode kako Zagreb ima ukupno 70 mjesta za bicikle, dok Beč ima 3194 mjesta. Što se tiče argumenta koji se ponekad može čuti od strane grada da zapravo nema dovoljno prostora za postavljanje parkirnih mjesta, smatramo da jednostavno nije prihvatljiv, obzirom da na jedno parkirno mjesto za automobil stane barem 12 parkirnih mjesta za bicikle. Zelena akcija traži da se za nova mjesta koristi samo jedan mehanizam koji se do sada pokazao najučinkovitijim. Mi smatramo da su najpogodnija i najsigurnija, najpraktičnija parkirna mjesta upravo planerice, dakle inox cijevi kako su postavljene ovdje pred gradskim poglavarstvom. Ivčić kaže kako se cijena jednog takvog parkirališnog mjesta za bicikl kreće oko 1000 kuna sa svim radovima, dok primjerice jedno mjesto za automobil u garaži Tuškanac sa svim troškovima iznosi oko 100.000 kuna. No biciklisti su zadovoljni bar u količini staza. Naime, u protekle 2 godine u Zagrebu je napravljeno 30 km novih staza, pa je tako njihova dužina sada čak 190 km.